Promocija knjige Od Srebrenice do svjetla na kraju tunela autora Azira Osmanovića održana je sinoć u Kulturno-sportskom centru Vogošća Jasmin Isanović Žuti, a promotor knjige bio je Hajrudin Mešić. Autor Azir Osmanović kazao je kako se o genocidu u Srebrenici uglavnom govori u julu ili pred ovaj mjesec svake godine, a jako je važno o genocidu u Srebrenici govoriti tokom cijele godine. Ono što je najvažnije, važno je da se piše o tome, da ostanu pisani tragovi o svemu onom što se dešavalo u julu 95. godine, a i tokom cijele agresije na Bosnu i Hercegovinu. Ova knjiga nije samo priča o meni i mojoj porodici, nego je to priča o hiljadama porodica koje su boravile u Srebrenici od 92. do 95. godine. Svaka priča je teška na svoj način, ali i opet sve te priče, svi ti ljudi koji su boravili u Srebrenici za vrijeme opsade, a posebno za vrijeme genocida, liče jedna na drugu. Promotor knjige Hajrudin Mešić kazao je da se u vrijeme kada se želi osporiti genocid kroz raspravu o brojkama zaboravlja na važno pitanje, a to je zbog čega su ti ljudi ubijeni, a ne koliko ih je ubijeno. Ova knjiga dolazi upravo kao jedno svjedočanstvo iz ugla jednog dječaka koji je u vrijeme kad počinje agresija na Republiku Bosnu i Hercegovinu imao 12 godina. Kao demanti svih tih neprijateljskih napada, a s druge strane, važnost ove knjige jeste što je autor dao glas žrtvama i ovo je jedna od rijetkih knjiga pisana iz perspektive dječaka, gdje je on sve te ljude koji su stradali uspio da izvuče na svjetlo dana, jer velika opasnost je to ako mi žrtve pretvorimo u brojke, jer su brojke često neprijatelj istine. Dakle, mi kažemo 8372 ili ne znam 100.000 brojka, jeli? Ali vidjeli smo kada je naš režisir Hariš Pašović poredao 12.000 stolica koliko je to broj. Dodao je kako je ova knjiga jedno svjedočanstvo, jedan korak u čuvanju kulture sjećanja i vjeruje kako bi ova knjiga jednoga dana mogla biti dobar scenarijo za jedan igrani film. Promocija knjige Od Srebrenice do svjetla na kraju tunela održat će se i u mnogim bosansko-hercegovačkim gradovima kako bi došlo do što većeg broja ljudi.